Zahvalnost Admiral Betu i Matijašević Vinogradima na sponzorstvo da ovo može da realizujemo iz nedelje u nedelju. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. Dobar dan, poštavljaj svima, dobrodošli u još jedan Java Mile podcast. Kao što vidite, uh, iz Moskve se javljamo povodom... Uh, VTB Super Kupa, da smo gosti i imamo čast i zadovoljstvo da danas ugostim uh, mog bivšeg saigrača Jurica Žužo sa nama. Jurice, dobro došao, ja vam je da podcast. Još bolje vas našao. Čast i zadovoljstvo mi je biti hvala, gost tvojeg podcasta. Si... Pratim, gledam. Hvala, hvala i... ti što si odvojio vreme za mene. Inače, ovaj moj bivši saigrač. Proveli smo jedno lepo vreme Jesmo, da. Uli od kabele su uliti. Tako da. je. bila je fantastično. Naletio sam nešto jučer dok sam prelistavao ovaj, za tebe. Naletio sam neku na neku sliku sa kosom. Verujem <laughs> mi, mora morao sam da se nasmejem. Kao nikad. Mm, naravno, naravno. Svi mi kažu ovaj, da puno mlađi izgledam bez kose nego s Pa valjda je tako. Ne znam. Ajmo vjerovati njima. Ali kako ga vidite, sad takav je bio i pre 7-8 godina kad smo zajedno nastupali. Da. Či čovjek je kao vidno što bi se rekao. <laughs> Hvala ti. ti meni ovako, kako je u, u ovoj lokomotivi? Tvoja, s moje strane i gledišta su odlično. I moram reći od prvog dana kad sam došao prošlu godinu tu sa Aleksandrom, da mi je stvarno zadovoljstvo raditi s njim, surađivati u lokomotivu. To je klub u kojem ne fali ništa, ništa nam, apsolutno ne nedostaje osim aerodroma, <laughs> ali dobro, valjda će se i to riješiti jednog dana. Ne, što se tiče toga, stvarno klub je na vrhunsko, vrhunska organizacija, ja neću reći da je to samo Euroliga, nego je to NBA nivo koji mi imamo u Krasnodaru od novo otvorenog kampa prošlo, prošle godine u desetom mjesecu do nove arene koja je sagrađena prije nekih desetog godina, koja stvarno izgleda odlično i tako da sve super, nemam, nemam nikakvih zamjerke za sada. Pričali smo baš sa, sa Aleksandrom oko toga puta, koliko je komplikovano. Ti si nešto izbacio mi neke brojke, ovaj, koliko ste proveli u prevozu. Češ da, da imamo, to, ako se sećaš, molim te, da ljudi imaju Da, ali ono stvarno nekakve velike brojke, to je radio naš kondicijski trener Alejandro prošlu godinu vodio je, on ne samo da vodi statistiku i, ovaj, kako se kaže, stvari o nama, nego i o drugim ekipama u VTB Ligi. Mislim da smo negdje oko 200 sati autobusa, 150 sati aviona, 30 noćenja u Moskvi smo proveli prošlu godinu zajedno. Izuzetno <laughs> naporno. Da, je, zbog iz, iz razloga što nemamo aerodon, što je taj aerodon zatvoren, što smo blizu granice sa Ukrajinom zbog ove sveukupne situacije koja se dešava oko nas. Međutim, e, nema kukanja, nema traženja izgovora, nego jednostavno moramo naći način, find a way, što kažemo Saša i ja uvijek igračima, e, ali moram istaknuti jednu stvar koja je možda na kraju svega nama i pomogla što se tiče play-offa, igranja, utakmica, svaka tri dana putovanja e, gdje smo mi praktički završimo na večer utakmicu, idemo doma, spremamo stvari, sutra ujutro radimo regeneracijski trening i mi smo već u autobusu za Stavropol ili u vlaku za mineralne vode ili Soči. I nam treba uvijek nekih 5 do 6 sati ili jednog ili drugoga. I svaki put smo oni nekih najmanje 3 sata, tri sata do, do, Moskve. To je Kaspijsko jezero, cijeli krug do Gruzije i onda preko Nižnjoga i Kazanja do no, Moskve. Ali dobro, kažem, to nam je pomoglo dosta iz razloga što smo se mi navikli kroz cijelu sezonu. Već su se igrači tijela i sve ostalo navikli. E, pokušavali smo podrediti sve njima maksimalno. E, imamo povjerenje u ljude u klubu. Imamo maksimalnu pomoć od predsjednika Andreja Vediševa koji je stvarno omogućio uvjete da, da nam ništa ne fali. Da smo imali dosta puta čartere prošlu godinu. E, od liječničke službe koja je na vrhunskom nivou, koja je najbolja u Rusiji. Ja kao igrač nisam se nikad susretao sa takvim stvarima e, što imamo mi sve ovaj, u Krasnodaru. To je poslije utakmice, cold bat, to je krio mašin, to su stvari brze za oporavak, da smo sutra ujutro već u autobusu ili u avionu, stignemo u Moskvu, odradimo trening i mi smo već spremni za utakmicu. Još ću jednom ponoviti, to nam je pomoglo stvarno kroz sezonu da smo se navikli na ta putovanja i bilo nam je kuda i kamo lakše nama nego recimo ne znam, nižnjome CSK koji je dolazio, isto tako su putovali čarterima do nas, ali opet bus. E, koštao ih je taj bus, a mi smo imali naviku toga, a on iz Moskve praktički aerodrome blizu, blizu, blizu kuće i, i lete svugdje. Tako da nam je to pomoglo na kraju uz sve to što smo mi organizirali maksimalno sve da bude sve podređeno igračima. I, kad su oni spremni za utakmicu. Ti sad spominješ da si imao te uslove, ti si i pored svega igrao, što bi se rekao, lepo, dugo. Da, do 30. Da si imao te uslove, ti bi i danas igrao. A dobro, teško je sad pričati. To su neka druga vremena, neke druge stvari. Recimo, bilo što usporediti s nama na Balkanu i recimo ovdje sad u Rusiji ili u klubu ili koje to organizacije i koje se novci ulažu u sport, to je uopće bez predmetu razgovarati. to sam puno puta, ja razgovaram sa svojim prijateljima. Mislim, uopće trošiti riječi za to je nepotrebno. To je samo trošenje vremena. Zato što mi ne možemo imati te uvjete, vjerojatno ih ne znam hoćemo li ih ikada imati, ono što oni treba. Ulaganje u sport, budžete. To su i dalje veliki budžeti, so, bez obzira što njihovi klubovi ne igraju u Europu uh, trenutno. Ne znam, izašli su neki podaci jučer, opet to ne ide, Zenit na 19, CSKA na 18, ne znam 14 milijuna, milijuna. Wow. eura budžeti, da je Unix na 10, recimo ta top 4 kluba so izašli neki, vičer, wow. A to su izašla i večer u Ruske novine. To si i dalje veliki budžeti wow. za nas. Dobro, kod nas je Zvezda i Partizan s tim budžetima ovaj Euroliga i opet, muku mučimo da uđemo u to posao da slažem se ali to je jedino kod vas u srbiji mi uopće i nemamo nažalost kluba, više ni u europi ni u euroligi niti participiramo u europi što je meni nepojmljivo i što je jedna velika i široka tema da o njoj bi stvarno trebalo razgovarati ali gledajte to je tako kako je i ja pokušavam sa svojim prijateljima i sa ljudima koji su ostali u košarci razgovarati i puno puta komentirati. Mene, mene, su sto puta u Litvi pitali, pa dobro, gdje je zapelo, gdje je nestala Hrvatska košarka, gdje su nestali Hrvatski klubovi iz Europe. Ja smatram upravo ono što smo prije rekli, ulaganje u sport. Recimo, Srbija puno više ulaže po meni, bar što se tiče u košarku, jer vi imate dva kluba koji igraju Euroligu, a mi nama ni jedan, nažalost. Tu stvar je stvari ulaganja. Dakle, Danas bez ulaganja u sportu ne možeš napraviti ništa, nema niti biti blizu. Niti nema šanse šans da se napravi bilo šta bez dobrog ulaganja. Ali evo, pre neki dan informacija da se Cibona otišla u stečaj. Pa eto, gobaš... to dovoljno govori. Urežavajuć. Naravno, to je sramota za sve nas koji smo radili ili koji radimo i dalje u košarci. To je sramota za Hrvatsku državu, to je sramota za za grad Zagreb koji je dozvolio da se takav jedan brand kao što je Cibona da dođe do, do, tih, do, do takve situacije, da se dovede u tu situaciju, da se uopće gasi. Nemojmo zaboraviti da Zadar i dalje se muči svaku godinu sa budžetima jer ovisi o gradu. Split isto tako, znači tri naša najveća kluba ne participiraju nigdje nego u Aba ligi. Tu smo se začahurili, tu smo se zatvorili i ja smatram da mi uopće ne znamo nikako, ni kako, ni se radi vani, ni šta se dešava. To je moje osobno mišljenje i za njega stojim. Mislim, ne znam šta ti kažem, kod nas je, mnogo se više ulaže, opet ako gledamo i, i kroz ta ulaganja a, klubovi ništa u Europi nisu radili. Iako se troše nenormalne pare. Tako da, znaš, ne, ne, ne vidim ne, šta je dobro. Da, slažem se ako iz te gledamo, strane, ali, ali, ali recimo da, svi ura rezultat, ali da li je novac garancija uspjeha, ja mislim da nije. Isto tako. E, Pogledajte samo recimo prošlu godinu koliko je novaca uložio Efes. Oni su uvijek na neke 25-30 milijuna budžeta. Pogledajte Maccabi, već deset godina ga nema niti blizu Final Four, jel tako? Prošlu godinu da. tek su prvi put ušli u play-off. Koji su tamo novci ulažu. E, da, ali, gledajte, Partizan je prošlu godinu imao praktički sve u svojim rukama. Desilo se to što se desilo u toj drugoj utakmici između Pantere i Ljura ta nesmotrena ili glupa reakcija s njegove strane dovela je Partizan da ispadne iz final fora. Praktički, jel to, to se desilo na kraju i to se pokazalo kao, kao ključni moment Tako je. Za, za neodlazak na final folk prošle. Mogu samo zamisliti kako se Željko osjeća u tom trenutku pozdravljajući. Ali dobro, ali to su neke stvari koje recimo mi ni približno ne možemo doći do njih. Gledajte, prošlu godinu i Zvezda je isto jako dobro igrala u jednom dijelu sezone, poslije su malo pali, nisu se snašli, ali ok, uglavnom, ali su tu uvijek, svaku godinu su tu. Nema garancije za ništa, za nikoga. Pa kažem, iako uložiš veliki novac, nije garancija da ćeš napraviti. Evo sad opet napravi su dobre ekipe, vidjet ćemo kako, kako će to da izgleda sad u ovoj predstavićoj sezoni. A, ti kao Zadrani, prvi na u emisiji, ljudi, nismo imali do sad ni jednog ovaj, kako? Rok Stipčević. Nije. A nije? nije. Okay. čekam ga. Da. Čekam Aha, ga. Treba okay. da dođe u Beograd. <laughs> Dobro. Kad bude došao u Beograd, ovaj neko je rekao, običaj da, da će se javiti, tako da, da ćemo pričati. Glupo pitanje je da, da pitam kako si zavodao košarku. Pa da. To nije. E, moj stari je inače veliki ljubitelj sporta. E, naša familija ovaj, je cijela, ne, ne smijem to ovaj, zaboraviti niti, niti ne spomenuti je svi su navijači Hajduka. E, moj star je veliki sportski ljubitelj sporta i svaki tjedan kad su se igrale utakmice Zadra u Europi, Splita ili bivše jugoplastike, Cibone, uvijek sam pokušao sjesti pored njega navijači i gledati, sport. U našoj kući svi gleda sport i dan danas. Mama uvijek kaže, opet sport. To je nama u krvi. I onda, splet okolnosti, sad se desio taj da sam ja završio, završio košarci u košarci uz u sav taj sport koji, koji mi je on usadio da, da zavolim nas. Čekaj, je bilo neki porad, sport, nešto, pretpostavili neki futbol, da si kao klinac krenuo? Pa, dobro, prije u bivšoj jugi mi smo imali u školi da smo se bavili i nogomet smo igrali, i rukomet sam igrao te neke sekcije u školi. E, košarka, naravno, je bila ono iznad svega. Onda je došao učitelj u školi osnovno kaže, ja zovem mojeg staroga, da dođe na, na, razgovor i kaže meni nije jasno da sina ne date da, da počne trenirati košarku. Onda se desila ta ratna zbivanja, ovo ono sve. Nisam počeo tada, ali sam počeo recimo za godinu ili dvije dana poslije toga. Sa 15 godina sam počeo trenirati u Zadru. Odveo me u stare i još uvijek jazine. jazine I opet sam dobio, skoro sam dobio video ne, neko nekoj poslo iz jazina. Tako da da, da, Kao nažalost. Kad tvrdi, da. ono, osje, I da. dan danas, ja mislim da me kolena bole od njega. Koliko da, kada. naravno, ali propada, nije više u stanju kako mi je bila nekad. Nažalost, ne vodi se briga, o tome sam. Ali moram reći jednu stvar, ovaj, Mile, ti moram spomenuti. Ja za sebe kažem da sam počeo u gradu košarke, ali sam završio karijeru u zemlji košarke. Jel tako? Bravo, da, da, da. da. Vidiš? To, znači litri, da? Tako je, tako, tako, je, ispalo, je, tako, je, da, ok. tako je ispalo, da. Tako je, tako je, ispalo, Ja to uvijek kažem kad me neko pita. Svaka čast. To, ne, naravno, ne, da. Hvala a, ti. Recimo, na početcima, a, pošto se izadra tamo košarka, grad košarki, kao što si rekao, sve ovo, si imao neka maštanja, uzore neke u, u tom periodu? Pa, naravno, recimo, u to vrijeme, odnosno bili klinci sa 12-13 godina, Uh, smo gledajući jugoplastiku Jer toniku kukoć Dino Rađa ne znam Dražen Petrović naravno ja ga se sjećam ali jako malo nažalost uh, preminuo jako jako rano uh, od ovih ostalih recimo sad ne, ne pada mi neko na pamet ali recimo onda se desi 99. ako se ne varam taj uzor kojeg sam ja gledao i kroz Boston i kroz hrvatsku reprezentaciju i kroz živoplastiku, tada dođe na trening i igramo zajedno. Dino potpiše za Zadar. Tad sam ja bio u Zadru i Dino potpiše za Zadar. Znači, ta sezona, ne samo recimo nisam igrao puno pored njega, ali mi je strašno puno pomogla za daljnji razvor karijere, naučiti kako se ponaša jedan profesionalac i on će za mene uvijek biti profesionalac. E, dolazak na treninge, dva sata ranije, rad te u teretani, poslije toga rad na parketu, svaki put uh, dođe i kaže nama mlađima, ja sam bio to 20, čini mi se godina, uh, i kaže, ja sam, ne znam, trening u šest, ja ću biti u pet i petnaest na parketu, pa ko ho, hoće neka dođe. Ja sam već u pet sati bio u stočionici bandažiran, presvučeni i spreman čeka na parketu da radimo tehniku, da nam pomaže, da nam pokaže. To su, kažem, te stvari jako bitne koje su mi poslije i pomogle. jer puno ljudi mi je rekao u Grčkoj, pa ti jako puno stvari imaš od Dina Rađe. Kaže, naravno, učio sam, gledao sam ga, upijao sam i na kraju sam to počeo koristiti. Jel' ja i viš koliko je to bitno kad a, tako veliko ime dođe u, u grad negde, ovaj, u svoju zemlju. Oču kažem da je mnogo a, za klince dobro kad imaju tako velike igrače pored sebe. Naravno, nije samo pomoglo meni, pomogao tu je bio tada Tomislav Ružić, tu je bio i Kristijan Zcegović, tu su, tu je bio i Hrvoje Perinčić, bilo je nas stvarno dosta mladih igrača koji smo stasali iz te zadarske škole košarke koji smo bili 94. 5. 6. Ja mislim da nikad Zadar nije imao takvu dominaciju u tim svim uzrastima juniorskima, tri puta za redom prvaci Hrvatske u konkurenciji Ciboni Splita koji stvarno tada isto bili dobri izbacili, tu je bio Vujčić u toj generaciji, vamo je bio u Ciboni, Anzulovi, Cesar, čini mi se, sad ne sjećam se svih igrača, ako to je bilo 96. to je bilo stvarno davno, tako da. Ali hoću reći, imali smo stvarno dobru generaciju. Te 96. kad smo potpisali prve profesionalne ugovore, imali smo, ja mislim, osam igrača iz Zadarske škole. Tu je bio Stipe Šarlija, koji je isto, ali je bio stariji. Vratio se bio Petar Popović iz Dubrave, iz Benston, kako se tad zvao. Bio je jedan Amerikanac, i to je bilo to. Znači, osam ili devet mladih igrača je bilo tada u ekipa. Sljedeću godinu već sa tom ekipom smo dodali Joku Vrankovića, dodali smo Emilija Kovačića i Gerald Louis, ako se ne varam da je bio on, i osvojili smo kup u Jazirama, nakon, ja mislim, 15-16 godina, računajući kroz bivšu jugu no, no, no. i poslije, kad je postala hrvatska samostalna država onda znači negdje 15 16 godina zadnio svoj trofej to je bio prvi trofej u samostalnoj Hrvatskoj. Još spomeno Jazine sad kako je ovaj biti domaćin. Uf, o, ja kažem uvijek e, gdje god sam igrao, znači igrao sam u Turskoj i u Grčkoj i u Jazinama, rekao sam ko nije igrao u Jazinama ili za Zadar ili da je došao sa Cibonom, ja sam imao tu privilegiju da sam igrao za oba kluba, nije osjetio šta je atmosfera. <laughs> I, I recimo u Panathinaikosu, Panathinaikos Olimpijakos ili u Turskoj su manje više svugdje poti... Prije su bile sve te male dvorane u Turskoj, sad su već izgradili se sve velike arene. Ali dođeš i ja protiv Jelata Sarajeva, dođeš protiv Bešitaša, to sve gori, mi. <laughs> Tako da mi je, jazire su mi pomogle za ono poslije što se dešavalo u karijeri. A je, bilo je, je zajebano, gostovati tamo je da je bilo. Ale, pa dolazili, pa je bilo baš onako, put, naravno. Da ne pričam, ovaj da bi to bilo dva sata prije, puna dvorana prije utakmice, uh, već vlaga unutra, play-off kad se igra, ja ne možeš, parket se skliže, ne možeš loptu, vlage puno unutra, dvije tisuće ljudi, vani 30 stupnjeva već. Da, da, da <laughs> U upekne, dadu, zvezda, da, da, ne možeš, ne znam Isto tako, koliko puta protiv Partizana ili Zvezde svaki put pun, pun pionir igrati sa Zadrom i sa, sa Cibonom je bilo stvarno. Malo sad no, da je izgubila, nema više draže, te atmosfere i to nekako da, ohladilo na... se. Nažalj... Sem partizan i zvezda kad dođe tu su onda da, on spremni da... da... postali su ljudima i drugih problema, onda se ne bave više sa sportom. <laughs> <laughs> to je mislim, da. nažalost takva je situacija da, da, tako, da, je, ovaj, da, da su neke stvari... A, ti odlaziš, posle toga odlaziš za Grčku, ali tako? Da, nakon zadra. Kako izgleda taj tvoj odlazak od kuće što bi se rekla, u nepoznato? E, iskreno, baš u nepoznato. <laughs> u to vrijeme čini se da se pojavio internet, Google pa sam išao gledati di je Iraklio kreta. okreta. Sve ono što se recimo, učio u školi, odjedan put i od jedan puti dođe. Ono, sad, ja idem u Grčku, u Akropolis, sve te stvari, jel, povijesti, zemljopisa i svega ostaloga. Ovaj. E, moram ti znači da se vratim još jedan put na dina rađu koji mi je pomogao da ja odem u grčku njega su zvali da bi pitali za mene Brava. međutim ja sam nakon zadra nakon te sezone u zadru kad su bili dino Jarijan komazac kad su se vratili kad je zdrav pokušao svoje prvenstvo ove, nažalost nismo uspjeli u tome e, ja sam otišao s obzirom da sam igrao malo ja sam rekao pustite me da idem da igram ja se uvijek mogu vratiti u zadar to je moj klub E, otišao sam u Karlovac, imao sam stvarno odličnu sezonu. Odličnu sezonu i nakon toga, u to vrijeme sam radio sa Lučanom Tapigioninom. E, on je odvao na Blue Summer League kamp u Trevizo i poslije e, e, Euro Big Man kamp i, i na Blue Summer League, ova šta se igrala prije u Treviso puno godina. Sad, sad se drugačije zove. Igra se i dalje, ali se drugačije. Da, ja, ne mogu tako. Šta. da sam proveo tamo nekih deset dana. Na tom Euro Big Man kampu smo radili sa ovim trenerima iz Dalasa su bili odlično iskustvo upoznao nove ljude, recimo tad sam upoznao Ermar Kuća s kojim sam i dan danas dobar, e, bili smo cimeri u sobi. I veliki on je ovaj, redovan o, o, gledatelj pratila, tako da, da pozdravljamo da, ga ovim putem. I, naravno, naravno, ovim putem ga pozdravljam. Čujemo se, čuli smo se više, prije smo se čuli često dok sam bio recimo u Europi sad, Sad, o, da sad ima ozbiljnu poziciju, e, sad, sad je direktor, da, uvijek, tako da, da, da nema vremena e, da za... Čuli smo se više o tim litvanskim igračima, Aha, dosta smo pričali o njima, pitao me za, za mišljenje, da mu kažem, da mu pomognem. Međutim, sad se obzirom da Rusija nije u Evropi i njihovi igrači ne idu, tako da manje se čujemo, ali uvijek smo, uvijek smo tu negdje. Pozdravljamo ga. Veliki pozdrav. E, da, odlazak na... Otišli smo predaleko ovaj odlazak na, na Kretu. E, niti sam znao gdje dolazim, ni šta dolazim. Ja sam idem igrat košarku, ja, izlazim iz aviona plus četrdeset ja mislim, ne znam koliko je bilo. <laughs> Skoro sam se srušio. će gaće, nisi ponav. Da, naravno da jesam. E, jedno odlično iskustvo, ljudi su me primili stvarno vrhunski. E, u to vrijeme je bio klub, kako bi rekao, ono, familija. Doslovno familija. Čovjek koji je bio gazda kluba, se bavio nekakvim pokreti autobusima, rentanjima, imaju svoj rentakar. Na kraju smo odvozili svi auta od, od tog rentakara. Ovaj, poslije svake utakmice smo uh, izlazili svi vani, cijela ekipa, bez obzira dobilo se ili izgubilo, uvijek se otišao na piće. Svaki dan smo provodili na kavama. Ono, totalno me podsjetilo na, na naš, ajmo ovaj, reći, balkanski stil života, gdje bi nakon treninga deset igrača je išlo na kavu zajedno provodilo provodilo vrijeme ovaj pričati o košarci o bilo čemu ali, ali danas danas toga više nema e, to sam osjetio u grčkoj e, poslije grčke e, sam se obavratio vratio u zagreb čini mi se cibona je bila poslije toga Više ja sam zaboravio kako je karijera više išla, sad sam u drugim vodama nekim. Dakle, znači. sad si e, išao u scouting službe? Ali, da, od, od, nakon, nakon, recimo, Iraklija, odličnu sezonu koju smo imali klub, nakon, ne znam, nekoliko godina smo ušli u play-off čak, i jeli smo dobre utakmice sa Velikanima, Panathinaikosom, Olympiakosom, i nakon te sezone ovaj, sam završio kod, kod Željka. Tako Havu. je, znači, kažem, ti si s tim dobrim partijama preporučio da. sam sebe da. Za, za. Da, nikad neću ovaj, zaboraviti to mi je dan danas ono u glavi kad se siti nekih stvari. Ti prvog njegovog poziva, kako, kako to je to bilo? Da, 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 je e, da budem iskren, nisam pričao s njim nego me nazvao moj agent, odnosno Lučano kapikon je bio agent, ali je za tad nazvao me Grk. Aha, aha. I rekao mi je e, imam ugovor na stolu od, pa na najko se za tebe ne znam šta da ti kaže, taj osjećaj da znaš da ideš u Panathinaikos, da ideš kod najboljeg trenera u Evropi, da ćeš raditi s njim, da ćeš imati to iskustvo e, rada s njim na godinu ili duže, je neprocijenjivo. Ovo što mi pomoglo kasnije u karijeri, i košarkaškoj i, i s njim sam se izgradio i kao osoba, počneš drugačije razmišljati, jer to je čovjek koji te ne samo da te uči košarko, on te uči i drugim vrijednostima, jer on kaže uvijek najbitnije je da budeš čovjeka na kraju, kakav ćeš biti košarka, što je, to manje bitno. I na tome mu hvala, ja uvijek se sjetim i uvijek kad se idemo, pozdravimo se, uvijek je čast i razgovarat s njim i, i susresti e, u tom momentu dolaziš tamo, ok, oni su top ekipa, top igrači. Prvaci Europe, tu godinu svoje Euroligu u Bolonji. Bravo. Da. To je ovaj, ti prvi trenizi, kako izgleda to? Znamo da svi kažu da je naporno da se to radi. E, ja sam rekao sto puta i danas ponavljam svojim igračima. Kad sam mogao proći željka da, mo, da mogu sve. <laughs> Trening je već ujutro u deset je teretana. To je po četiri treninga da U deset je teretana do jedanaest, od jedanaest do dvanaest, trideset je stadion. Onda je nadećer u pet je stadion i od šest do osam i trideset je košarka. Wow. I tako svaki dan. Wow. Bili smo na Zlatiboru. Nemaš šta, ti si tamo došao da treniraš i da, da odmara. Dru druge stvari za tebe ne postoje. Koliko si bio upućen, sa zanima, uh, prethodna ta košarka koju si igrao i dolaziš ko njegovu košarku. koje je to razlika? Uh, u Irakliju ili recimo igrali smo puno slobodnije nego što smo igrali Koželjka. Koželjka se puno toga zasniva na obrani, zasniva se na tome da je disciplina maksimalna, da si fokusira na svaki trening maksimalno, da daješ maksimum. To su one, one stvari recimo koje su se promijenile nego što su u Irakliju. Ja neću reći da one nisu bile tu, ali su ovdje na puno, puno, puno većoj, većoj razini. E, nije blok ovako, ili ovako, stop, ajmo nazad ponovo. I tako deset puta ako treba dok god ne dođe do perfekcije. Mali <laughs> perfekcije. sitni detalji koje donose rezultat. Tako je, to on uvijek spominje i ja, i ja ovaj, vjerujem u to. I na kraju ovaj, dana, danas kad sam trener, e, i sam se hvatam u tome da je, da je to u biti točno što on kaže. Sitni detalji rade razliku. Primenjuš nešto od te njegove filozofije i dalje? Naravno, ne samo njegove, od puno trenera s kojima sam radio sam pokušao da, da, izgu, da uzmem te dobre, ali i neke loše stvari, a na kraju se pokažu, recimo, kod mene da su dobre ili ne znam šta. Ali da, naravno, koristimo i neke stvari sa treninga, koristimo, recimo, puno puta sam zapisivao stvari od Zvezdana Mitrovića, koristimo neke stvari na treningu. Tako da, sa Sašom puno toga razgovaramo, nadopunjujemo se jako dobro i koristim ono svoje igračko iskustvo koje imam da danas prenesem na, na te igrače ili da pomognem njemu, njemu ovaj, kao, kao treneru je ruku na srce daje dobre rezultate, već prvu godinu ste ovdje i ušli ste u finale Lige, imali ste dobre rezultate i u Nimburgu. Da. E, u biti, da se vratimo na početak, recimo kako smo Saša i ja počeli, to je recimo zanimljiva priča, znaš? Hajde da e, čujem. Kad sam ja bio panatina u Panatinajkosu, e, Jaka Laković u isto vrijeme potpisao nakon super sezone u Krki Eurolige kad su dobivali Real Madrid u Madrid i tako. Sa Pipanom, jel? E, Saša, Saša je dolazio gledati željkove treninge kod nas. Bravo. I tako smo se mi upoznali. Saša i Jaka su danas kumovi. E, Saša, Jaka i ja smo danas veliki prijatelji. Dan danas smo ostali, a Sašu sam recimo... E, nismo se mi nešto posebno viđali ili čuli, osim kad sam bio u Litvi, jednom ili dva put smo se čuli da izmijenimo skauting oko nekih ekipa, jer smo on bi igrao ili bi ja igrao, pa smo tražili ili smo u drugim grupama, pa smo se poslije susretali u grupama. I ovaj, prije Nimburga, to je bilo korona vrijeme, ja sam bio u Litvi i treći mjesec stale su lige, stale je košarka, stale je svijet, stalo je sve živo. Nije bilo ničega. Uh, ja kao stranac, trener i još igrači koji su bili, naravno svi su se tako bojali za budžete, za novce, ali smo otpušteni, ništa to nije. Dešavalo se tih stvari u Koroni, nažalost je bilo to što je da. bilo. I dolazi Saša na more sa familijom i dolazi u posljedarje. I zove mene i kaže, ej tu samo ćemo se naći na kavi. Je, naravno da, da ćemo se naći. I tako dogovorimo se, nađemo se mi na kavi i pričamo o svemu u tom trenutku ono dolazi ja kan ti, šta kakvi planovi ovo ono kan tu sam doma sam vamo se ono praktički neću reći raspalo se sve ali da, stranci da, da, da. su otpušteni ostali su samo domaći igrači svi se boje za novce hoće li biti novca neće li biti novca i ovaj kaže on ja ću vidjeti sljedeću godinu na, ovaj e, oren koji je bio trener izraelac na, saša mu je bio pomoćnik kaže najvjerojatnije će odlaziti i meni je ponuđeno mjesto prvog trenera ja kažu, ok, super, I ono na kraju, ali ono on okršava se. Ja kažem ajde slušaj, ako možda ti bude treba pomoćnik, pa siti se. Kaže nema problema da pače I nije godina sljedeće, ljeto zove Saša. Kaže, treba mi, ja sam preuzeo mjesto prvog trenera u Nimburgu, treba mi pomoćnik, ja bi da mi ti budeš. Što znači dobro pita ali je u, e, pomogao jaka, jako puno jer je rekao, kaže, treba mi pomoći. Kaže, pa zoveš Žužu, on je slobodan, uzmi njega da ti, da ti bude pomoć. To je priča i to je sad epilog svega da smo tu zajedno bili u Nimburgu. Stvarno smo radili dobru sezonu, imali smo dobru sezonu kroz Champions League, kroz domaće prvenstvo. A, na kraju smo bili prvaci i... Onda je došla ponuda od lokomotiva, imali smo mi još godinu dana ugovor, međutim, ovo je veći izazov puno nego, nego što je, recimo, yeah. Nimburg ili što je Champions League, pa VTB Liga zna se da je to bila druga ili treća da, da. liga jačini u Europi. Velik izazov, velik klub, tako da smo i dalje tu, i dalje surađujemo, i dalje mi je gušt raditi s njim i bit će, zato što je prvenstveno čovjek, a onda odličan trener uz kojeg se može naučiti, ja, se, ja uvijek kažem njemu, ti mene naučio nešto, ja tebe, mi smo Odlič. odlični. <laughs> I to je ta bitna stvar između dvojice ljudi, recimo Absolut. ja se uvijek sjetim kad sam igrao kod Željka, Željko i Tudis. Danas je i Tudis to što je, čovjek je svoje 2 euro lige, pa ja se nadam daj bože da tako i mi jednog dana osvojimo zajedno, a poslije da osvojimo i i odvojeno. <laughs> Bilo bi svima drago. Šta ne, šta ne, naravno? pa, baš naravno... da ti ja, malo pri smo pričali tu da moraš da imaš viziju, da imaš neke ciljeve, da bi se išao ka njima, da bi, da bi mogo da ih ostvariš. Naravno, naravno, bez toga, bez toga nema. Moje cilje uvijek je bio i kroz karijeru i igračku, da uvijek sam stavljao svoju, onu, ljestvicu jako visoko, uvijek sam imao velike očekivanja od sebe, kada neko pita je si imao dobru jesam, ali mislim da sam mogao bolje, ali dobro, opet ne žalim se, ne žalim se na ništa. Sretao sam da se mogu igrati 20 godina, da nisam imao, hvala Bogu, nikakvih velikih ozljeda. Ulagao sam u sebe, radio sam preko ljeta. Bio sam maksimalno profesionalan, bar ja tako mislim i puno ljudi ili prijatelja s kojima sam igrao. Ja sam bio kratak period sa tobom i mogu da potvrdim da... Hvala ti. Tako... <laughs> Evo vidiš. Pomenuo si sad, Željka, a, i tudi si to sve. Zanima mi, imaš neku anegdotu vezano da u to vremena, provedeno sa, sa, sa Željkom? Što možda nam kažeš, da, da a smije, da smije pred kamerom, što mislim? Pa, pa mo, mislim, nije to nikakva tajna. Bili smo, ovaj, recimo, Željko ima pravilo, ne znam da li je to danas, ali je bilo onda, da Svako ko zakasni na trening ili na putovanje mora odvesti cijelu ekipu ovaj, vani na večeru. Cijelu ekipu sa, sa stožerom, sa medical staffom, sa svim. I ovaj, prvi trening, Željko je naravno u slačionici, ali on ne izlazi vani. Tako da on dokaže, znači i sad, mi čekamo 6 sati, nema Željka 6 Željko se pojavi. O, kovuć, kasnije ste, znam, večera je dogovoreno. Novi, Big Hybrid Flex, savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. Imamo večeru I tako svaki put, znači to su neke stvari do kojih on drži, da bi skupio ekipu zajedno, da bi ekipa imala kenju, da bi ekipa bila, ovaj, što se kaže, ono, kao obitelj, kao familija jedna i to su te stvari koje su mi se sviđale kod njega. E, isto tako smo bili recimo pred play-off, idemo na večeru i kaže, ovaj, sjedimo sad, svi kaže možete slobodno, pivo, vino, nema nikakav problem, popićete čašicu, sve. I sad, Focis nije čovjek koji će, ne znam, popio, on pije Coca-Cola, on je Amerikanac. I kaže, ovaj sjedi pored njega jedan momak koji je bio 18 godina, sad se ne mogu sjetiti kako se zvao, ali nema veze, nije ni bitno. I sad svi popijemo ono malo vina ili pivu ili nešto, pita njega, Željko, što ti piješ? Kaže on Coca-Cola, nikad nećeš biti igrač. <laughs> To je to, ako da, ne pa piješ, da popiješ smo mi na kraju dana ljudi, čašica vina ili jedno pivo neće promijeniti ništa, a za dobru atmosferu u ekipi i sa ljudima da, da, s kojima radiš je uvijek, uvijek dobro. Igru si, aj složit ćemo se ovako, sve u Španije, u svim ligama, ali najjačim u Europi. Da. Koju bi, bi izvojio kao najtežu? Recimo, u to vrijeme kad sam ja bio u Grčkoj, to je bila, ja mislim, druga ili treća liga. Italija je tad bila isto jaka, ali fizički, fizički, itali, italijanska liga je bila drugačija nego što je bila recimo Grčka i Turska. Grčka liga je bila jako fizička. Imao si najmanje deset klubova koji su bili jaki u to vrijeme. Ne samo Panathinaikos Olimpijakos, imao si deset klubova. Imao si PAOK, Aris, Iraklio, nisi mogao doći kod nas u Iraklio i reći, e sad ćemo, mi idemo u Iraklio, idemo dobiti utakmicu. ne. Nas je Panathinaikos dobio sa zadnjim šutem Alevertica sa, sa 8 metara. Nas je e, Olimpijakos dobio e, na dva produžetka sa tri poena Tomića. Pauk dolazi kod nas, mi ih dobijamo. Aris dođe, mi ih dobijemo. Ajek, koji je tu godinu bio prvak Grčke, sa Holdenom i sa onom ekipom, onda Kakiuzis ili ne sjećam se više ni, ni ko je sve bio tamo. E, to je prva Sa Šakotom. Šakota, je između kad je bio između odim, da, tako, da, kad su, kad je uzeo titulu. Došli su kod nas, dobili su nas isto tako nešto jako malo. Znači, ono, svaki teren na koji se otišao u Grčkoj je bio težak. Nisi mogu otići tamo i dobiti utakmicu. Fizički zahtjevna liga. Međutim, onda sam išao poslije toga e, Cibona, Euroliga, Ukrajina, e, Turska je bila, recimo, Turska je strašno fizička liga. Ja sam ovaj, došao u tu ligu, ostao na pola sezone, jer je u Ukrajini klub otišao u stečaj, Zvezdan je bio uh -huh. Mitrović trener, bili smo u Kribasu i poslije toga prvih, recimo, mjesec dana mene sve živo bolilo. Sve. Od kontakta, od udaranja, od... Zato kažem, jako, jako fizička liga. Onda sam sljedeće ljeto sa, sa, sa kondicijskim trenerom s kojim sam radio osam godina zajedno, Šime Tomašević, smo se spremili, imao sam stvarno dobru sezonu, još jednu tofašu, posto ga potpisao u Trabzon. E, tu ligu sam igrao sa 116 kila Ali Mišića. Wow. Znači, bez toga nisi mogao proći u toj ligi. Wow. Bez toga nisi mogao. Da bi bio dominantan, da bi igrao dobru ligu. koju sam igrao, recimo imao tad po 12-13 spojena. Bez toga nisi mogo, nisi mogu. je Naravno, na se... zato što je jako zahtjevna i jaka fizička fizička liga. I dan danas je takva, igrali smo, bili smo evo dvije godine zadnji se već pripremamo u Antaliji, u Gloria, resortima dole, igramo te turnire, utakmice i kažem igračima svaki put prije utakmice i pripremiti na to ako nećete igrati fizički, nećete, ovaj, nećete napraviti ništa. Danas je VTB liga isto jako fizička liga koja stvarno igra se dosta na kontakt, ali mislim da je takva sva, sva košarka sad. Više ono, ja. ova liga ovakva mekša ili je više tehnička, ali danas manje više sve se igra na, na ja. kontaktu. Bez ovako, imali smo zajedničku sezonu u, u Ličani. Bila je za bili su te godine, što bi prvi trofej su uzeli. Da. Treba napomenuti što smo osvarili treće mjesto da. i da smo dobili najveću pehar u, <laughs> košarke koji sam a, ja vidio. Da, to je nešto bilo baš ovaj... A, Mene le, vežu za, za taj period izuzetno lepe uspomene, bilo je lepo druženje. Jer da je bilo hladno, nenormalno. Grad je onako sam po sebi čudan. Ali <laughs> ovaj, šta tebe veže odatle, kakve, kakve, kakve uspomene nosiš iz te sezone? E, pa recimo ne samo iz te, ja sam bio, Ti drih, si bio i, druži, prije, i prije, da. Kakve uspomene? Mile ulazi u jutro u 9.30, samo mu se vide oči. <laughs> Kapa jakna i ovako ulazim u sličionicu. Minus 30. Da, i, da, minus, minus 27, minus 30. Da, ona su bila strašna zima. Dobro, lijepo iskustvo, to je bio već kraj karijere. E, na kraju, poslije toga sam ostao tamo raditi kao trener. Probao sam pet e, stvarno dobrih i finih sezona u, u Litvi. Dan danas imam prijatelje tamo, dan danas se čujem s njima. E, dali su mi priliku da, odmah što se kaže iz tenisica, da, da skočim u cipele i da postanem trener. Isto s te strane, koliko god sam zahvalan Saši da mi je da mi, da mi dao priliku da radim i da surađujem s njim, toliko sam zahvalan i kad zisu na Skvitisu, treneru Žalgirisa, s kojim sam radio tri godine, kad je otišao išao u Parmu, zvao me da idem s njim. Ja sam rekao, ne bi baš, ja ću ostati ovaj, u Litvi i dalje. I dan danas smo prijatelji kućni, dolazi u Zadar, do, dođe posjetiti, dolazi na ljetovanje. Tako da nije Treći samo nije samo on Je ozbiljnu karijeru trenersku napravio. Je, yeah, je. Yeah. Tu prvu godinu recimo Lijet iz Braća Lavrinović, Lukauski s ti igrači sa dva Amerikanca, mi smo, mi smo igrali finale Litvanske lige, smo zbacili Rita sa, sa Kurtinajtesom Prvi put i odmah, odmah finale. Moja prva sezona je bila odmah finale Litvanskog prvenstva. Kao i, i ovdje, se... sad si došao isto prva e, sezona da, finale. Da, kako... finale smo igrali. da reda. ti ovdje, si ozbiljno taličan. Znaš posao, ali imaš i sreće da Eto, pucaš ajel, na visoko. Da. Sluša, imaš ja, neku anegdoticu ja li ga... iz Litvanije da, da ti je ostala urezana? Pošto sa Miljanom Pakovićem, kada god se setimo, ima nečeg čemu se smemo, da imaš, šta je tebi ostalo Pada, se... ne pada ništa ne poda mi, ništa na Ne? Ne. <laughs> ali baci ti neko ako... pa da se nasmijemo da naravno. <laughs> ja. Vidi, ali ja idem ovako sad pred kraj, bilo je zanimljivo onaj... Uh, Posljednje ono okupljanje, po, po, kad se sezona završila. Na onom jezeru u Roštilji i sve. Da, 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 da. Sauna. Da, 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 onaj njihov. Kad se njihovo. gospodin baci u ledenu vodu da otpliva mi u šoku u jaknama. <laughs> Što radi? A jezera koliko? Deset, dvanet? Nema šanse, ja ne ulazim u mora ako nije šest. Vidi se da si izabrao. Kakva rijeka na 12. <laughs> Nevjerovatno. Ja da, u šoku da. gledam šta se dešava čovjek iz saune i direktno u jednu. Da, da, Koču. da, to vidiš, to sam zaboravio da smo imali ona, da, oni vole te stvari, oni imaju ovaj, ta okupljanja prije kažu će, da je i na kraju Da, kažu prije da početka. Da, da za, kažu, kažu da je zdravo. Ali u jezero da skoči, to baš nije, nije mi. Gledaj, Ušta. ko voli, <laughs> neki izvoli. Ja nisam baš za to. Apsolutno, apsolutno. Ajde. Ajde ovako, da izdvoji mi lige, mi šta smo pričali o tome, gde si bio, šta si... Ovaj, a... Koga bi izdvojio za najtežeg protivnik? Kao ekipu ili kao igrača? Igrač. Uf, recimo, Dino Rađa je strašno teško čuvati. Recimo, ja na igrati protiv njega. Bio je strašan igrač, ja na fizički, recimo, ko je bio tada u Europi, bio je dominantan, je Tanaka Bird. Bio je u Valenciji, kad smo igrali protiv njega, to je čovjek od stijene od valja. Nešto nevjerojatno kad ulaziš s njim, u borbu za poziciju ili u kontakt, to je strašno. Ali ja ću ti reći još jednu stvar, kad sam igrao u Ciboni, postao je jedan igrač, koji sam ja poslije isto gledao, jer smo igrali na istoj poziciji i bio je stvarno ovaj, dominantan kroz Euroligu, završio u Panatinaikos je Nikola Peković. E, igrač koji nije dao niti sekundu vremena da se ti opustiš, će ti zauzet poziciju, jer će te silati dole u sred reketa, a kad ti se on uvali unutra, nema šanse da, ga, da odeš okolo njega, što mi kažemo danas, da ideš u tri četvrtine ili da ideš to ispred njega, nema šanse. Znači, i bile su te ja sam to poslije skužio nije bio toliki skautin koliki je danas recimo igračima danas znamo svaki detalj ne znamo jedino koji broj tenisica nose ovo ostalo sve znamo o njima jer su tolike mogućnosti videa gledanja praćenja svega Dulevo vošević je imao te stvari da centrima nikad nije dao da primaju loptu ako ne gaze liniju reketa sa nogom to, se, to mi nismo znali prije ja sam to saznao poslije i strašno teško je bilo igrati protiv njega bio je ja. jak bio je o uvijek je uzimao odličnu poziciju Nisi mol, nije ti dao kažem ti sekund prostora da se opustiš, a da ti se ne obali unutra i da ti neće zabizit nije da, ti pomogao nego ga udariš on će ti završit doživio tako se, da je bilo stvarno teško igrati protiv se. njega da sam znaš igrao si protiv njega tako da da znaš koliko je, koliko je teško bilo recimo na treningu jako teško bilo isto igrati protiv papadopulosa Vazarosa. Bravo. isto je igrač koji je znao ima dobru dleni uh, tehniku je koji je znao valice se unutra mi smo kao željka bili učeni da, da nikad ne stojimo na jednom mjestu da se uvijek krećemo da se uvijek uvaljujemo unutra da tražimo pozicije tražimo loptu da, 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 da tako te stvari to su neki ovako što mi sada padaju na pamet igrači ovaj, s kojima je bilo recimo trenirati teško ili. ili Može mi izvojiš nekog najtalentovanijeg koji imao priliku da otvom tvojom mišljenju. Ko, ko je taj? Pa recimo mogu opet reći isto tako Dino Rađa. Radž. Strašan talent u napadački arsenal, u napadu. Uh, Emilio Kovačić, s njim sam igrao, je strašna atleta, isto imao veliki talent napadački i obramen. On je bio čak više bolji obramen igračic nego što je bio Dino Rađa, ali su imali te strašne stvari, zatvaranje reketa, gledanja, Uh, još nekoga da izdvojim. Sa Sesarom, recimo. Igrao sam u Ciboni s njim. Strašan talent, strašan arsenal u napadu. Čovjek koji je imao uvijek tri rješenja. S njim sam proveo i kroz reprezentaciju smo igrali u 18 zajedno. E, susretali se puno puta jedan proti drugoga. Gledao sam masu njegovih utakmica dok sam bio u Zadru ili on je bio u Ciboni. Euroligu. Žao mi je što čovjek nije napravio puno veću karijeru, a mogao Recimo isto tako, Dubravko Zemljić, ne znam da li se ti sjećaš njega. E, najde, ne, ne. Strašan talent. Njih dvojica su slovili oh, za, za dva ovaj najveća talenta hrvatske košarke u, u tim generacijama. I kad smo kod hrvatske košarke, kako ka gledaš ti na, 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 na budućnost košarke? Maloprije prije smo pričali o gašenju, cibone i sve. Kako, kako ti gledaš sad na tu budućnost? To je jako teško, duboko i kompleksno pitanje moj prijatelja. Na koje je teško dati odgovor nisam unutra, jedino što pratim je Zadar Cibonu i Split zato što igraju u Aba Ligu. Saša i ja pratimo jako puno što se dešava tamo. Ja sam siguran da talenata ima, uvijek ih je bilo i bit će ih. Međutim, te ljude ili te igrače ili tu djecu treba neko izvesti na put, treba neko raditi s njima, a dolazimo do onoga sa početka naše priče da ulaganje u te trenere, u te klince je, ja pretpostavljam, minimalno i to je jedan, naravno sigurno ne jedan, nego veliki problem što recimo nema tog ulaganja u sport. Jer danas treneri isto tako moraju živiti od nečega. Nema više onoga ko što je bilo prije 40 godina i kažu pa i radiš iz ljubavi. Nema da, više da, da, ne, nikakve ne ljubavi i sve je postao profesionalizam. Ne, da, Surovi nažalost gdje ljudi recimo rade ujutro sa klincima, a popodne idu na posao ili obratno. Tako da ja ne vidim ovaj... Da bi se to moglo nešto promijeniti. Ja se nadam da hoće. Ali u ovom trenutku trenutku ne vidim nažalost. Nažalost da će se ja, nešto ja, A bez klinaca, bez ulaganja u trenere, u, u taj uh, coaching stav od početka pa u djecu šta da očekujemo ako nismo ulagali u djecu, ja. da, da bude negdje Hrvatska košarka. E, mi smo u situaciji da imamo da prošlu godinu nismo ili prije dvije godine nismo imali nijednog igrača u Euroligi osim Hezonje koje se sad bio je, da, prošlu godinu u Unix, ovu godinu u Realu. Znači imamo jednog igrača koji igra Euroligu, evo ti me sjeti ako ima još, ima Ante Žižić, da. Pretpostavljam da, nisam da. upućen, tako da... Ja, ja, ne znam da li imamo, to je, to je poražavajući podatak da mi nemamo igrača u Euroligi, onda ne možemo imati ni, ni očekivati neke velike, velike, rezultate, reprezentacije na velikim natjecanjima, kad nemaš igrače koji ti igraju velike utakmice koji se natječu na velikim natjecanjima, A, znači. recimo Euroligi, jer gdje da oni stasaju kroz Hrvatsko prvenstvo, ne pocijenjujući apsolutno nikoga, da li je ono ovako ili onako, o tome možemo raspravljati ja. danima, to je... Ja. Ali, ali je situacija takva kakva je i puno toga govori. Ja. Zato, zato. zato što smo, nažalost, tu gdje jesmo. I da li treba mijenjati puno stvari? Treba i treba će se mijenjati da bi se mi vratili gdje smo, gdje smo nekad bili. Da smo bar u situaciji nekakvoj da se borimo za medalju iz u sve te NBA igrače, imamo malu bazu igrača e, kvalitetnih na tom srednjem nivou, meni se čini da smo, da smo izgubili dosta toga, a, a to su igrači iz tvog bazena, iz tvoje lige koji će ti izvući danas kvalifikacije, prozore, fibine koje se igraju. Ja, ja mislim da mi takvih, takvih igrača, igrača nemamo, zato smo se doveli u situaciji da moramo u švedske, finske, i to je jedna, kažem, kompleksna tema. Kompleksna tema e, bio sam u Litvi, prošao sam puno stvari, vidio sam, oni šalju svoje trenere na obučavanju u Litvu, Šveđani, Finci su dolazili svaki put kod nas u Litvu na treninge gledati, e, šalju ih u Tursku na tjedan dana, šalju ih u Italiju, šalju ih kod Željka, šalju ih kod mesine, šalju ih vamo tamo. Mi to nemamo nažalost. I meni je žao što to nemamo i što nikad niko nije razmislio o tome, a ja jesam puno puta sa Sašom razgovaram o tome da u trenere treba ulagati, da bez toga nema ništa. Kao i u sve. Kao sve, ulaganja, da, Naravno, sad smo da prošli puno tema u vrlo kratkom da, vremenu da, da, o kojima se stvarno treba... To je kompleksno pitanje, velika, široka tema o kojoj se stvarno može, može pričati. ti možemo da pričamo koliko još ovaj, dugo na tu temu, ali pošto je vreme ručka, imam još dva pitanja za tebe, ovaj, za kraj, da mi izvojiš najteži uh, moment u karijeri. Je to bilo? E, recimo, najteže mi je bilo u Panatinajku, kažem, nisam imao stvarno ovaj, velikih ozljeda, hvala Bogu. Kroz cijelu karijeru sam ovaj, igrao i trenirao bez da sam imao nekih ozljeda. E, u Panatinajko su jedina ozljeda koja mi se desila je bila Long Shake koja me izbacila na dva mjeseca vani u takvoj ekipi. Na tom nivou poslije uvijek se teže vratiti. Da, da. To je recimo jedan od, dajmo reci tako težih trenutaka ovaj, u karijeri i recimo znam koliko ljudi ima u Zadru, znači osvajanje prvenstva koje smo mi recimo, dva puta izgubili kad, dok sam ja bio u Zadru, recimo to, što nesi, to su neki teški trenuci reći da ljudi odlaze. Ne, a opet nismo uspjeli. Znaš, tri puta smo... Da, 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 da. De, ovo je tri... tu gdje se voli košarka da, toliko. Da. Tri puta smo gubili finala koja su ono baš bila, baš bila nezgodna i, i nesretna. Eto, recimo, to, to su te neke stvari. A ovo su je sve bilo manje više. Ok, hvala Bogu. A, za kraj, daj mi savjet za, za mlade igrače. Šta bi bio? Šta bi bio? Vjera u sebe. A, posvećenost motivacija na najvišem nivou uh, i velike količine rada. Bez toga je jako teško uspiti. Ja sam rekao uvijek da je talenat 30 ili 40%, sve ostalo je rad, odricanje i, i, i sreća. Naravno, u svemu tomu treba na kraju dana imati. Žule, hvala ti mnogo na vremenu, što si ukazao mi priliku da napravim ovu kratku priču. Moj format je inače, inače duži, to ide po dva, tri sata, ali ovdje je takva situacija da nemamo ne mnogo vremena. Ručak, je, ručak se bliži, ljudi, ljudi ulaze i video, da postoje da, da imate video analize, ne bih što da zadržavam. Još jednom, hvala ti u srcu na svemu, želim puno uspjeha što privatno, što poslovno i ako može ga ove sezone korak više. Hvala ti puno, ja se nadam. Samo mali korak. Više. Mali korak, ne treba a, dragi prijatelji, a, bio ovo jedan mile podcast. Mi se vidimo već sljedeće srede. Svako dobro i prijatno. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamjene.